pa čak 11. travnja 1941. godine. Čak 11. travnja 1941. godine Slavko Kvaternik, koji je proglasio Hrvatsku državnu nezavisnost u Zagrebu i u odsutnosti Pavelića nastupa kao državni poglavar, 11. travnja 1941. upućuje okružnicu oružničkim postajama da se Srbi, Srbijanci imaju razoružati i zadržati kao taoci. A Srbi sa područja nezavisne države Hrvatske se imaju staviti na raspolaganje dok se ne utvrdi kako su se ponašali za vrijeme Kraljevine Jugoslavije, misleći na oružnike. Kako su se ponašali za vrijeme Kraljevine Jugoslavije. Ako su se u redu ponašali, imaju se ponovno, imaju se zadržati u službi, a za ovo vrijeme dok se to ne ispita, oni primaju plaću, jedino ne obavljaju službu. Dakle, to je bio vrlo tolerantan i korektan odnos prema oružnicima srpske narodnosti, ali recimo Banja Lučki biskup Jozo Garić izvješćuje nadbiskupa Stepinca o zločinima koje partizani i četnici čine prema onim Srbima koji su lojalni nezavisnoj državi Hrvatskoj. Takve se ubija, takve se pljačka i čine se drugi zločini nad njima. Prema tomu, zločini partizani i četnici zločine čine neprekidno nad hrvatskim narodom od početka rata. Istina je da se i Hrvatska država brani, ali vrhunac njihova zločina dosiže nakon svršetka rata predajom Hrvatske vojske kod Blajburga 15. svibnja 1945. godine i dalje na križnim putovima.